Poštovani gledatelji, srećan pozdrav. Pratite vijesti televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Tomislav Medved dobio jednoglasnu potporu na Saborskom odboru za ratne veterane. U Solinu se održava Međunarodni kongres povijesnih gradova. Projekt Moje prvo ljetovanje ide dalje. U osnovnoj školi Sučidar održano međunarodno natjecanje Klokan bez granica. Kandidat za ministra branitelja Tomislav Medved dobio je jednoglasnu potporu na Saborskom odboru za ratne veterane. Predstavio ga je premijer Tihomir Orešković. General Tomo Medved dobio je jednoglasnu potporu Saborskog odbora za veterane za kandidaturu na mjesto ministra branitelja. Ovom prigodom je u nazočnosti premijera Oreškovića najavio izradu novog zakona o pravima branitelja i njihovih obitelji. Izostanak komunikacije Ministarstva hrvatskih branitelja sa temeljnim korisnicima, sa hrvatskim braniteljima i stradalnicima Domovinskog rata, osnovni uzrok početka prosvjeda u Savskoj 66. Posebno se to odnosi na branitelje HVO-a kojima je priznat reguliran status, no zbog manjkavosti i šume zakona njihov status hrvatskih branitelja biva dokinut. Medved je naglasio kako je, što se prosvjeda tiče, uvijek bio više za dijalog i razgovor, te kako je prosvjed posljedica dugogodišnjeg lošeg odnosa prema braniteljskoj populaciji. Veteranski centri su vrlo bitni i zdravstvena skrb naših hrvatskih branitelja koji sve mlađi i mlađi umiru i oboljevaju. Starosna dob je 50 godina. I najbitnije je promocija istine o Domovinskom ratu, što možemo učiniti kroz memorialno-dokumentacijski centar koji je vraćen u treću skupinu u prethodnoj vladi. Moramo ga izdignuti iznad svega. Nadam se da ćete i vjerujem da ćete biti isto uspješan ministar kao što ste bili u obrani suvereniteta Republike Hrvatske. Miro Bulj, Stipe Petrina, Željko Dilber su među onima koji su novom ministru pružili potporu, dok je zastupnik Željko Jovanović zatražio što skori prekid prosvjeda u Savskoj. Nenad Stazić naglasio kako se general Medved časno borio u Domovinskom ratu za domovinu i državu pravu, no da nije tako postupio kada se pridružio prosvjedu branitelja na Markovom trgu. U Županijskoj komori Split Gospodarsko vijeće Županijske komore održalo je svoju konstituirajuću sjednicu i to za mandatno razdoblje od 2016. do 2020. godine. Najznačajnija aktivnost Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Split obavlja se upravo preko Gospodarskog vijeća gdje najkompetentniji gospodarstvenici raspravljaju o pojedinim aktualnim problemima gospodarstva. U skladu sa zaključcima sjednica Gospodarskog vijeća kao i sjednica strukovnih grupacija, HGK Županijska komora Split izrađuje materijale koje preko Središnje Hrvatske gospodarske komore upućuje relevantnim resorima. Gospodarsko vijeće, najvažnije tijelo HGK, danas je održalo svoju konstituiranju sjednicu na kojoj je predstavljeni plan rada Županijske komore Split za 2016. godinu. Ovaj plan će biti jedan okvir za sliku koji će u toku rada Gospodarskog vijeća na neki način popunjavati same članice, sami članovi Gospodarskog vijeća aktualnostima i svojim prijedlozima, jer plan ne može i ne smije biti samo čvrsto, formalno, pismeno očitovanje ovog Gospodarskog vijeća, nego jedno proaktivno i živa masa koja ide dalje. Sjednici je prisustvovala Mirjana Čagalj, potpredsjednica Hrvatske gospodarske komore za graditeljstvo, promet i veze, koja je novi saziv vijeća upoznala s novim prilagođenim uslugama HGK i njenom ulogom u budućnosti. Uz to istaknula je i važnost Gospodarskog vijeća. Gospodarsko vijeće radi na promociji gospodarstva i biraju se tu tvrtke koje su po svojoj klasifikaciji i razvrstavanju imaju ili najveći prihod ili najveći broj zaposlenih ili imaju najveću težinu u svom sektoru u kojem rade. Naime, ne moraju one biti niti najveće firme, mogu biti male, ali reprezentativne, i one predstavljaju glas u gospodarstvu. Pogledajte sad ovdje Gospodarsko vijeće, vi ćete vidjeti sve renomirane firme iz Splita i Splitsko-dalmatinske županije. Sa potpredsjednicom Čagalj oko važnosti Gospodarskog vijeća slaže se i predsjednica Županijske komore Split Katija Buličić. Ova institucija nije sama sebi svrha, ona je zaista
kuća koja je otvorena svim gospodarstvenicima, posebno malima, jer smo u ovom sazivu otvorili mogućnost preko naših strukovnih udruženja koja egzistiraju pri Hrvatskoj gospodarskoj komori, da se u našu skupštinu, u naše gospodarsko vijeće provuku i mala i srednja poduzeća. Gospodarsko vijeće je na svojoj konstituirajućoj sjednici usvojilo izvještaj o radu u 2015. godini te plan rada Županijske komore Split za 2016. godinu. Na prvoj vidjelici ravnatelj javne ustanove za upravljanje Park šumom Marijan Robert Koharević održao je konferenciju za medije na temu poslovanja ustanove u 2015. godini i aktualno stanje u Park šumi. Javna ustanova za upravljanje Park šumom Marijan prethodnu godinu završila je u plusu s više od 10.000 kuna. Prema mišljenju Državnog zavoda za zaštitu prirode, godišnji plan javne ustanove je pozitivan. Ostvareno je i nekoliko projekata, među kojima je postavljanje senzora koje prikazuju stanje opasnosti od požara na Marijanu, a Ministarstvo turizma i javnoj ustanovi dodijelilo nova sredstva za projekt promatračnice. Dobili smo od Ministarstva turizma 158.000 kuna nepovratnih sredstava za projektnu dokumentaciju nove promatračnice. Ta nova promatračnica bit će na istom mjestu gdje je i sadašnja promatračnica, gore na sedlu. Međutim, bit će jedne skroz drugog oblika, bit će dvije trećine u funkciji turizma, a jedna trećina će i dalje ostati za protupožarnu zaštitu u Park šumi Marijan. Mislim da je to jedan iskorak i smatramo da moramo to dovesti do kraja, naravno, kad izađe i projektna dokumentacija, kad se sve to skupo odradi sa konzervatorima i sa županijom, sve moguće dozvole. U 2016. Park šuma Marijan će postaviti tablice sa značajnim lokalitetima u Park šumi, što obuhvaća crkvice i zanimljiva mjesta, kao što je primjerice Tudorov čempres na Sustipanu. Ako krene druga faza izgradnje protupožarnog puta i hidrantske mreže, na sedlu bi trebalo biti i pitke vode, dodaje Koharević. Komentirao je i priopćenje društva Marijan povodom pokrenutog postupka od strane DORH-a koji utvrđuje vlasništvo šuma i šumskih zemljišta u Park šumi. Ukoliko se utvrdi postojanje vlasništva Republike Hrvatske, društvo Marijan tvrdi kako će se stvoriti preduvjeti za korištenje i državnih sredstava za izvođenje šumarskih radova u Park šumi Marijan, a ne samo gradskih. Ako su smatrali da ima nepravilnosti, ako su smatrali da treba nešto napraviti, onda su mogli biti dovoljno mudri i pametni pa da jednostavno krenu u proceduru zajedno sa aktualnom gradskom vlašću kad su bili skupa s vlašćom kod nas u upravnom vijeću, ajmo promijeniti zakon o šumama. Zašto nismo išli u tu priču? Da promijenimo zakon o šumama, da ubacimo treću kategoriju. Jer javnost ne zna podatak. U Hrvatskoj ima oko 35.000 ovakvih šuma koje su ničije. Šta je sa šumama u Slavoniji koje su crkvene šume? One su isto tako ničije. I jednostavno to se moglo na jedan drugi način odraditi. Koharević tvrdi kako tijekom cijele godine primjećuju ispade gnjeva pojedinaca koji uništavaju imovinu Park šume Marijan. Ponavlja se, ja bih to više vezao za neka meteorološke prilike u gradu, meteorološke prilike, jer uglavnom kad je jugo onda mi primijetimo da ima devastacija po Marijanu. Devastira se, malo smiješno zvuči, ali jednostavno je tako. Imamo osobe koje imaju viška energije, koje ne znaju šta će s energijom i onda jednostavno dođu ovdje na južnu stranu i sve što nađu putem odavde do Svetog Jelena razbiju. Što se tiče židovskog groblja, bilo je tu devastacija samih spomenika, samih nadgrobnih ploča, međutim, mislim da će sada biti manje jer ugostitelj koji ima koncesiju na restoran, on je postavio kamere. Sveučilišni profesor, književni kolumnist i novinar Jurica Pavičić istupio je iz društva Marijan prošli tjedan. Kao razloge zašto se odlučio na ovaj čin, naveo je nedavne aktivnosti društva usmjerene prema tome da se dijelove Park šume pretvori u vlasništvo države. Mislim, jedan hrabar čin, jedan mudar čin i gospodin Pavičić vjerojatno zna zašto je to napravio i svaka čast i daje mu podršku i ako ima još neko da izađe, ali ne znam koliko ih ima uopće unutra. Ulaskom države kao vlasnika šume, Hrvatske šume mogli bi preuzeti održavanje Marijana. Ukoliko bi kompletno ušlo u Marijan, Koharević se pita što će biti sa 40 djelatnika javne ustanove. Nakon provedenog postupka DORH-a uvjeren je kako će grad Split reagirati na pravi način. U Solinu se već drugu godinu zaredom održava trodnevni kongres povijesnih gradova.
150 sudionika iz Francuske, Velike Britanije, Srbije i Hrvatske u Solinu razmjenjuje iskustva u pogledu promocije povijesnih gradova, kako na domaćim, tako i na međunarodnim tržištima, ali i o razvoju novih turističkih proizvoda. Savjetnik ministra turizma Ivica Bašić istaknuje kako se kulturni turizam može i mora događati tijekom cijele godine i upravo to je njegova prednost. Istaknuje važnost edukacije i cjeloživotnog obrazovanja, jer bez toga nema ni jačanja kvalitete turističkih proizvoda. Da su danas u turizmu jako važne inovativnost i kreativnost, te da gostu treba omogućiti da doživi lokalnu kulturu, slaže se izaslanik predsjednice Andro Krstulović Opara. I turisti koji dolaze u naše područje žele osjetiti ono nešto drugo, žele osjetiti život koji ovdje živi, žele susresti se sa domicilnim stanovništvom, žele osjetiti njihov način života i rada, ne zanima ih Disneyland. U postindustrijskom prostoru, kao što je Solin, pronalaze se nove vrijednosti na kojima se temelji ne samo brendiranje turističkih proizvoda, nego kompletno rekonfiguriranje identiteta jednog grada, smatra Krstulović Opara, i pita se što se turistima, osim naplate ulaznica i razgledavanja lokaliteta, nudi. Idemo li dalje od običnog unilateralnog komuniciranja, lijepe kortaline i nekakvih općih mjesta iz Wikipedije? To je do sada, po mome dubokom uvjerenju, bio slučaj. A ovakva mjesta i povezivanje turističkog sektora, turističkih poduzetnika, lokalnih vlasti i same struke otkrivaju se ogromna prostranstva za proširivanje te ponude. Siguran sam da Jadranska obala, ali i hrvatska kultura u cjelini mogu jako puno ponuditi i to upravo rade. Jedan od fenomenalnih primjera je i novo otvoreni muzej vučedolske kulture u gradu Vukovaru. Povijesne jezgre ne bi smjele biti kulise za filmske spektakle ili mjesta gdje će se iskrcati na tisuće i tisuće kruzerskih gosti, u mišljenje Krstulović Opara. Ovakva mjesta i ovakvi kongresi su upravo izvrsni panel, izvrsno mjesto za raspravu kako pomiriti ta dva interesa. Split, bojim se, ide putem Dubrovnika i to nikako nije dobro. A s druge strane imamo i primjer Solina, ali i Šibenika, koji je pomirio ta očekivanja kako turizma, poduzetništva, ali i baštine. Solin ima veliki potencijal, slažu se mnogi. Cijeli jedan grad je pod zemljom. Salona je nekada imala 60 tisuća stanovnika, a za usporedbu Solin danas broji manje od 30 tisuća. Sve to treba istražiti. Proći će još godina i godina dok se ne brendiramo kao povijesni grad i privučemo veći broj gostiju, smatra gradonačelnik Blaženko Boban, svjestan kako razvoja turizma nema bez povećanja smještajnih kapaciteta. Krenuli smo pravim putem, krenuli smo k tome da pokažemo ono što imamo, a zasigurno imamo najviše u Republici Hrvatskoj što se tiče arheološko-povijesnog turizma i najviše možemo pokazati. No pred nama je vrijeme gdje moramo to iskoristiti, prije svega u samom istraživačkom dijelu, a zatim tu prezentacijskom dijelu prema turistima. Strateški cilj Solinske turističke zajednice je razvoj arheološko-povijesnog turizma. Razmjena iskustava na ovogodišnjem kongresu povijesnih gradova možda da ideju kako Salonu učiniti što prepoznatljivijom na turističkoj karti Hrvatske i svijeta. Salona će svoj puni zamah dobiti realizacijom projekta Arheološki park Salona kada budu zapravo se mogla ostvariti sva potrebna infrastruktura za cjeloviti razvoj Salone. Ono što mi trenutačno radimo kao turistička zajednica su projekti poput Kuće Parač, dakle oživljavanje Kuće Parač kroz radionice restauratorske, štand dobrodošlice sa antičkim vojnikom koji je preteča zapravo projekta Kids Salona koji će uskoro se i realizirati i koji će zaista promijeniti sam ulaz u Salone, samu percepciju Salone, a sama promidžba Salone na domaćem i međunarodnom turističkom tržištu je naravno zajednički produkt kako prezentacije grada Solina, tako i prezentacije turističke zajednice kroz marketinški miks koji koristimo. Ovaj drugi po redu kongres kroz 3 će dana obuhvatiti razdoblje od prapovijesti do srednjeg vijeka s naglaskom na antiku, a osim zanimljivih predavanja i panel diskusije, sudionici kongresa će se imati priliku upoznati s povijesnim lokalitetima Splita i Solina. Jedinstveni pogon za reciklažu sapuna otvoren je danas u Solinu. Nositelj projekta je mreža udruga osoba s invaliditetom Dalmacije, a u pogonu se zapošljavaju i educiraju osobe s invaliditetom.
Ideja je proizišla iz potrebe hotelijera da prate trendove uvođenja zelenog poslovanja kako bi postali konkurentniji, te potrebe za smanjenjem stope nezaposlenosti, posebno onih teže zapošljivih skupina, u što se ubrajaju i osobe s invaliditetom. Provođenjem projekta podiže se zapošljivost invalidnih osoba, a istovremeno se uklanja otpad koji proizvodi hotelski sektor. Jedan od šestero zaposlenih je i Nikola Barić, voditelj pogona za suradnju s hotelima. U bilo kojem poslu bi uvijek dava 120%, jer sam tija radi, to ih sam radija, odgajan sam bija na način da nisam drugčiji od drugih, imao sam i podršku iz svojih roditelja i prijatelja koji me nisu gledali nekim drugim očima, tako da sam se uvijek ono bija, uvijek sam bija voljan dokazivanja, tako da mislim, eto, samo to je dokazivanje i ništa drugo, ali mislim da evo, kroz ovaj projekt da ćemo sve to pokazati. Projekt predstavlja inovativan model cirkularne ekonomije, socijalnog poduzetništva i javno-privatnog partnerstva. Sufinanciran je putem europskog programa IPA 4, a ukupna vrijednost projekta je gotovo 190.000 eura, od čega financira Europska unija 70%. Projekt Odgovorno poslovanje čisti svijet provodi se pod pokroviteljstvom predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. U sve većim stupnjem integriranju u Europsku uniju vjerujem da će Hrvatska morati i tu agendu, europsku agendu, početi provoditi paralelno sa fondovima koji će omogućivati upravo ovakve programe. Mislim da je recept pronađen, Ante Raos i njegovi prijatelji su dali pravi prijedlog za izlazak iz jednog nepodnošljivog stanja u kojem se, kako ste rekli, getoizira jedna velika skupina hrvatskih državljana i vjerujem da ćemo u skoro vrijeme imati sve više ovakvih dobrih vijesti. Grad Solin je pomogao tako što je izišao u susret i ustupio prostor za otvaranje pogona. Ja ovoga časa pokrećem inicijativu i pokrenut ću preko Udruge gradova inicijativu da pokušamo osmisliti i otoke u svojim lokalnim zajednicama na kojima bi i domaćinstvo, prije svega edukativno djeca iz vrtića i osnovnih škola, donosili te već rabljene sapune i predavali ih ovoj udruzi i ovoj tu ovdje, reći ću, u slobodnoj tvornici, da bi imali sirovinu za svoj daljnji proizvod i da bi imali na koncu prostora za nova radna mjesta. Finalni proizvod trebao bi biti plasiran na tržište nakon provedbe projekta 2017. a edukaciju za vrijeme trajanja projekta proći će 46 osoba s invaliditetom. Neugodno iznenađenje dočekalo je jučer branitelje na Vukovarskom sajmištu, na mjestu gdje je postavljen spomenik Velimiru Đereku Sokolu, jednom od petorice poginulih zapovjednika obrane sajmišta tijekom bitke za Vukovar. Spomenik je razbijen od strane nepoznatog počinitelja, a kako navode iz Udruge branitelja sajmište, policija je nakon očevida zaključila da je spomenik najvjerojatnije razbijen čekićem. Pukovnik Velimir Đerek Sokol, 26-godišnji Imoćanin, točnije iz mjesta Vinjani Gornji pokraj Imotskog, direktorsko mjesto u zagrebačkom hotelu Esplanade, zamijenio je vukovarskim bojištem u rujnu 1991. Zapovjedanje obranom sajmišta preuzeo je nakon pogibije Petra Kačića, a sam je poginuo 12. listopada 1991. od neprijateljske granate. Spomenik su 2011. podignuli njegovi Imoćani, odnosno Udruga branitelja i veterana Domovinskog rata Imotska krajina i grad Imotski zajedno s njegovim sestrama. Zatekli smo policiju kad je policija vršila uviđaj. Policija je po njihovim pretpostavkama pretpostavila da je to sa čekićem razbijeno. Ne znam se točno kad, nitko ništa nije vidio, pretpostavljam. Pa ništa, evo, možete i pitati tu čuvara ako on hoće kazat. Kaže da je jučer do podne on sa susjedom tu kod spomenika stajao i da je spomenik bio čitav. O ovom vandalskom činu oglasila se i Đerekova sestra koja je poručila: svima onima koji su ovo zvjerstvo planirali, sudjelovali u uništavanju ili prikrivanju onih koji su to napravili, poručujem sljedeće. Velimira Đereka Sokola, sina Imotskog krša i dragovoljca obrane Vukovara, ne možete ubiti. Ne možete ga ubiti zato jer vječno živi njegovo djelo, hrvatski Vukovar. Ovakav vandalski čin osudile su i političke stranke iz Vukovara, te je u našu redakciju pristiglo priopćenje gradskog odbora HDZ-a i HKS-a. Ogorčeni su i branitelji sajmišta. U sklopu projekta Moje prvo ljetovanje djeca i roditelji slabijeg imovinskog stanja s područja Hrvatske Kostajnice, Gline i Petrinje i ove će godine imati priliku provesti ljeto na moru.
Centar za socijalnu skrb Omiš u suradnji s turističkom zajednicom grada Omiša, općinama Dugi Rat i Podstrana, pokreće projekt Moje prvo ljetovanje. Cilj projekta je omogućiti besplatno ljetovanje obiteljima s djecom koje se nalaze u teškoj materijalnoj situaciji, a čija djeca nikada nisu bila na moru. Radujemo se što je projekt zaživio, što je Centar za socijalnu skrb ponovo pokrenio inicijativu i već nam se javljaju naši sugrađani koji se žele na neki način uključiti u ovaj projekt. Centar za socijalnu skrb je zapravo sam osmislio, inicirao sa ostalim centrima s područja Hrvatske ovaj projekt, a zapravo smo se mi uključili eto kao nekakva logistika na način da smo pružili koordinaciju svih ovih turističkih subjekata, dakle bilo restorana koji su donirali večeru i ručak u svojim objektima ili turističkih vodiča koji su donirali usluge vodiča, grad se uključio besplatnim razgledom Mirabele i tako svake na neki način doprinio, a turistička zajednica je zapravo bila koordinator svih tih lokalnih aktivnosti na području Omiša, jer kao što znate u projekt se uključila i turistička zajednica Dugi Rat i turistička zajednica općine Podstrana. Ove godine u suradnji s nadležnim centrima za socijalnu skrb izabrano je nekoliko obitelji koji su korisnici socijalnih naknada. Projekt je ove godine predviđen da ide od 26.6. do 2.7. Provodit ćemo ga isto tako kao i lani na području od Podstrane do cijelog područja Omiša. Ono što me posebno veseli je da nas ove godine javljaju i osobe, odnosno obitelji koji su prošle godine bili domaćini, i to neki su čak dogovorili sa svojim prošlogodišnjim gostima da će ih dovesti na svoj trošak, da će im omogućiti jedan dana ljetovanje i da će sudjelovati u projektu i ove godine. Negdje mi se čini da mi se samo čini, nego što znam od prošle godine, toliko dobre energije, toliko puno dobre volje, toliko jedna prekrasna atmosfera koja je prošle godine vladala tih tjedan dana je zaista bilo neki poticaj meni da se upustim u taj projekt i ove godine. Ne sumnjam u dobru volju naših ljudi, ne sumnjam u dobru volju svih onih koji će se uključiti, da će i ove godine biti jednako zanimljivo. Svi koji su bili i lani na neki način sudjelovali su već se negdje prijavili i iskazali svoj interes da žele biti i ove godine dio uljepšati, evo, taj njihov boravak kod nas. Tako da mislim da ćemo i osigurati jedan bogat program, ali ipak vodeći računa da je njima primarni cilj doći tu i biti na moru. Nešto što su mi lani naučili da ipak ostavim dio vremena za kupanje, za odmor. Nešto je to ono što je jako, jako važno. Tako da trudit ćemo se da im program bude taj tjedan dana ispunjen, ali kažem, evo, sa mjerom koja ih neće baš uskratiti ono pošto najviše žele. Tako da, kažem, mi negdje želimo uključiti zaista što veći broj ljudi, da ljudi negdje osjete koliko je ta ljepota darivanja oplemenjujuća i zaista ono što nas čini sa druge strane bogatijim, da ljudi koji dođu tu osjete tu jednu dobrodošlicu koju su osjetili prošle godine i to ono što neprekidno ističu, ta dobrodošlica koja je bila prisutna, ta jedna iskrenost je nešto što je njih zadivilo, što ih je iznimno dotaklo i na čemu su bili najviše zahvalni, i to što je možda ponekad teško drugima shvatiti, čuvanje njihove intime, čuvanje njihove privatnosti, što se zaista lani poštivalo, tako da evo, ja vjerujem će to biti i ove godine. Ovim putem pozivamo sve privatne iznajmljivače s područja grada Omiša, vlasnike hotela i kampova, da se odazovu ovoj hvale vrijednoj akciji. Kako bi boravak djece i njihovih roditelja bio što ugodniji, svojim bi sudjelovanjem bilo potrebno da im omoguće prehranu i ugodan smještaj. Ne sumnjamo u uspjeh projekta Moje prvo ljetovanje, koji je kao i prošle godine dobio najljepšu nagradu za svoj trud, dječji osmijeh. U osnovnoj školi Sučidar održano je međunarodno natjecanje iz matematike pod nazivom Klokan bez granica. Međunarodno natjecanje iz matematike Klokan bez granica spada u jedno od najvećih školskih natjecanja na svijetu. Pod pokroviteljstvom Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta Republike Hrvatske i Hrvatskog matematičkog društva, natjecanje je ove godine održano po 18. put u Hrvatskoj. Lani je na ovom natjecanju sudjelovalo više od 6 milijuna učenika u 57 zemalja svijeta. Od toga su u Hrvatskoj gotovo 32.380 učenika. Osnovna škola Sučidar ove godine organizirala je 16. natjecanje po redu.
Konkretno u našoj školi sudjeluje 155 učenika. Oni sami financiraju to natjecanje s tim da svaki učenik dobije nagradu i nema selekcije, nema eliminacije, nema finala. Oni su zapravo svi pobjednici, a mi na taj način populariziramo matematiku, činimo je dostupnu svakome i zapravo nastojimo privoliti učenike da je zavole. Zapravo prava namjera natjecanja je motivirati učenike da se bave matematikom izvan redovitih školskih aktivnosti. Učenici se natječu već od drugog razreda do osmog razreda osnovne škole, uključujući i srednju školu. Zadaci su raznovrsni, nisu vezani za program, više su logičkog tipa, dosta su životni i nadasve zanimljivi. U natjecanju mogu sudjelovati svi učenici, a oni ga i sami financiraju. Natjecanje plaćaju 15 kuna i svaki učenik na početku dobije poklon u vidu čokoladice, kemijske, kalendara Hrvatskog matematičkog društva, a više od pola prikupljenih sredstava troši se za nagrade učenicima. 10% najbolje plasiranih učenika dobit će nagradu. Učenici su ponosni jer mogu sudjelovati na ovom svjetskom natjecanju, koje je osnovano još u prošlom stoljeću u Australiji. A da smisao i cilj nije biti prvi pobjednik, nego zabaviti se i uživati u matematici, zna najbolje umirovljeni učitelj i jedan od prvih predvodnika početaka natjecanja u osnovnoj školi Sučidar, koji je i dalje ostao dio cijele ove priče, komentirajući iskustva djece. Mislim da su djeca oduševljena, a to su im pokazali generacije koje su otišli iz ove škole u srednju školu. Uključivali su se i poslije i što je meni vrlo, vrlo drago. Ranijih godina dolazili su oni po nekoliko njih srednjoškolaca, evo danas studenata. Jedna od pouka učitelja Belajića je da je matematika jedan od najvažnijih, najzanimljivijih i ako ne jedan od najlakših predmeta. Ona je kao stvorena za trening uma i mentalno zdravlje i kao takva ona je baza za svako učenje, sve druge spoznaje pa i one životne. Kako bi rekao Einstein, misliti je najteži posao koji postoji, ali slikoviti klokan prisutan na svakom kutku učionice učenicima je sigurno olakšao i poželio sreću na ispitu, još jednom pokazujući kako je sve moguće za onoga tko želi. Komadić autohtonog visa stiže ovaj petak u Zagreb. Na devetim po redu Gumbekovim danima glumačka družina Histrion ugostit će etnu dramu Viško Veje, u kojoj se evocira ljepota i sjaj ovog najudaljenije naseljenog hrvatskog otoka. Predstava se temelji na dijelovima riječnika Libra viškiga jezika u kojem je autor Andro Rocky Fortunato sabrao golemu, još uvijek mnogima nepoznato jezično blago otoka Visa, koji je za ovu prigodu adaptirao, dramatizirao, korežirao i koju će odigrati Siniša Brajčić. Redatelj predstave je pak poznati viški kazališni znalac Lenko Blažević. Dakle, Viška Veja je običaj noćnog bdijenja u kući umrlog neposredno poslije smrti. To je bila prigoda da se pričaju priče o doživljajima i događajima i na taj način se de facto prenašala povijest sa starijih na mlađa. Veja je znala trajati po 7 dana i kao takva predstavljala je istinski društveni događaj u životu otočana na kojem se osim bdjenja nad umrlim oživljavalo i stare anegdote vezane uz teškoće otočkog života pa i pjevalo i družilo. Ukratko, u kojem je bila sadržana sva punoća života na otoku. Danas se taj običaj uvođenjem modernih praksi ukapanja uvelike izgubio. Pa to je Vis koji je nepovratno, ne samo Vis, nego cijela dalmatinska, odnosno jadranska obala i otoci uglavnom, koji je iz prošlih vremena, na kraju krajeva Veja obrađuje otprilike 100 godina te kronike ukupnosti života, dakle zadnja desetljeća 19. stoljeća i tamo negdje do 70. godina 20. stoljeća. Ono što mogu očekivati jednu sasvim neobičnu predstavu, jer recite mi, jel znate nekoga ko je uprizorio neki riječnik za kazališnu, kao kazališnu predstavu? To je jedna stvar. Druga stvar, susrešće život u punoći jednog malog mista koji je puno ljepši nego je ovaj naš sadašnji, a nažalost ovaj naš sadašnji je puno ljepši nego što nas tek očekuje. Kako stvari u stvari stoje.
Kako je jednom prilikom rekao sam Brajičić, jedan od ciljeva ljudskog postojanja na ovoj ludoj planeti je da se ostavi neki bitan trag. A što je bolje za ostavljanje tragova osim ovakvih priča koje pomno čuvaju uspomenu na Mediteran kakav je na ovom škoju nekad bio. Kazališna priča o životu na Visu na čistome viškome jeziku na rasporedu je sutra u 20 sati u Histrionskom domu u Zagrebu. I za kraj prisjetimo se još jednom najvažnijih tema dana. Tomislav Medved dobio jednoglasnu potporu na Saborskom odboru za ratne veterane. U Solinu se održava Međunarodni kongres povijesnih gradova. Projekt Moje prvo ljetovanje ide dalje. U osnovnoj školi Sučidar održano međunarodno natjecanje Klokan bez granica. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti televizije Jadran. U narednim minutama ostanite uz sport i vremenski izvještaj.